Nalazimo se u Vazmenoj osmini i cijeli tjedan slavimo Uskrs. Cijeli tjedan, zato imamo slavu i mi svećenici koji molimo brevijar i vjerujem i neki laici, primijetili ste da u jutarnjoj molitvi svako jutro molimo iste psalme kao u nedjelju. Zato što tako jedan velik blagdan, velika svetkovina da slavimo to cijeli tjedan. Zapravo svaka nedjelja je dan Gospodnji kad slavimo uskrsnuće Isusovo. I zato crkva vrlo pažljivo bira čitanja u ovoj osmini i želi nam nešto reći. I u današnjim čitanjima liturgijskim imamo jednu sliku crkve. Imamo jednu ikonu crkve u prvom čitanju pogotovo. Ovo je zapravo Isusova, odnosno Petrova prva propovjeda. Petar je bio prvi papa. I upravo smo čuli prvo obraćenje prvog pape. I kako je on počeo? Vrlo jednostavno. I to crkva čini. Ovo je jedna propovjed koja za mene je jedna slika, jedan prozorčić, prozor kroz koji možemo gledati djelovanje crkve 2000 godine. I kako počinje Petar propovjed? Vi ste krivi. Vi ste ga razapeli. Dosta nezgodno. A kako propovjed nastavlja? Obratite se. Vratite se. Krstite se. I braćo i sestre, to je djelovanje crkve kroz 2000 godine. Crkva koja itekako upire prst, itekako govori istinu, itekako optužuje. Crkva koja stvarno govori teške istine. I večeras nakon mise ćete čuti jednu tešku istinu. Ali ono što mene fascinira kod naše crkve je ta ista crkva koja, Petar govori, vi ste ga razapeli, vi ste krivi. Ta ista crkva je milosrdna majka koja govori svojoj djeci, vrati se, primit ću te, volim te. Ta ista majka crkva koja s jedne strane govori kriv si, ta ista crkva govori nema veze, vrati se, volim te, ljubim te. I ako gledamo povijest crkve kroz 2000 godine, to je djelovanje crkve. I ako crkvi nedostaje jedan od ovih elemenata, to nije to. Ako crkva se boji svojoj djeci reći da smo mi krivi, da smo nešto krivo napravili, to nije crkva. Ja ne želim takvu crkvu. Ali također ne želim takvu crkvu koja stalno upire prst i govori kriv si, ali nije milosrdna i neće mi oprostiti. To nije crkva. Ova Petrova prva propovjed je zapravo djelovanje crkve do dana današnjega. I nemojte to zaboraviti. Nemojte to zaboraviti posebno kad majka crkva prozivate i zapravo pozivate na savršenstvo i upozoravate na tvoj grijeh možda. I možda nekima crkva postaje dosadna u tom pogledu jer teško je slušati kad netko tebi kaže da je nešto grijeh i da nešto nije dobro i da smo krivo nešto napravili, ali vjerujte mi, crkva to radi zato što je ona prava majka. Prava majka. Ali ta ista crkva, majka crkva, također govori, iako iznosi ono možda najgore i ukazuje ti taj grijeh, ta ista crkva, poslušajte riječi svetog Petra, kad su pitali šta nam je činiti, kaže obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime Isusa Krista da vam se oproste grijesi i primit ćete dar. Petar ide od optužbe do obraćenja, do darivanja. Ma gdje to ima u svijetu? To samo crkva može. Zapravo to samo može jedna majka. Sjetite se vaše majke. Svi imamo majku, nečija majka je možda pokojna. Ali samo se sjetite ponašanje vaše majke. Ja imam 45 godina, ali ja sam uvijek sin moje majke, Mare.
Okay? I ona ne odustaje od mene. Uvijek kažem, ja kad idem doma, ona je strožija od mojih poglavara kad sam u samostanu. Ja kad sam u samostanu, mene niko ne pita gdje ću. Moja mama kad dođe doma, ona pita, di ćeš ti to, sine? I ona uvijek mene zove, jel? Dakle, ustaljeno je da ona mene zove nedjeljom, i uvijek to isti razgovor, da se razumijemo. Uvijek, prvo kreće se od vremena, kako je vrijeme, sine, dobro je. Onda me pita kako su subraća u zajednici, dobro su, mama. Kako zdravlje, dobro je. Onda krenu neke recepti. Zavisi koje je dobi godine, jel? I onda krenu neki savjeti, onako. I uvijek, ona će meni reći, meni simpatično, ja mislim da je to urođeno u svakoj hrvatskoj majci, uvijek mi kaže, sine, kaže ona, uvijek su neki recepti za bolest. Evo, čak mi je rekla, neki stavi rakiju na čorape. Rekao, šta će mama rakija na čorape? Šta će mi rakija na čorape? I tako. Uglavnom ima sve neke recepte. A onda će ona meni reći u jednom trenutku, ovo mi je smiješno, uvijek mi kaže, ne može, sine, pazi da ti nitko ne stavi nešto u piće. Klasika, ja. Ja mislim svaka hrvatska majka to, rekao, kakvo piće, ko će mi staviti nešto? Čuvaj se, sine, i tako. Onda naravno, pošto sam svećenik, uvijek će mi dodati još od bogoslovskih dana, čuvaj se žensko. Žensko. I tako. Međutim, gledajte, ja sam bio na ratnoj nozi s svojom majkom za vrijeme srednjoškolsko razdoblje, tinejdžersko razdoblje. Zapravo mi nismo mogli biti u istoj prostoriji. Međutim, ja sad kad malo gledam i kad se sjetim sve što je ona meni govorila, mogu zaključiti dvije stvari. Prvo, moja mama nikad meni nešto loše nije rekla. Nikad. Uvijek mi je govorila istinu. Doduše, ona je ponavljala tu istinu 1000 puta. I drugo, kad malo gledam izdaleka sada, iz ove perspektive, uvijek je to govorila zato što me voli. Uvijek. Evo, braćo i sestre, to je majka crkva, koja je stara majka i koja ponavlja i ponavlja i ponavlja iste stvari. Da se razumijemo, od smrću zadnjeg apostola crkva nije puno novoga izrekla. To su stare istine koja majka crkva iznova izgovara nama zato što nas voli. I taj dan u Jeruzalemu, ovo je prva propovijed, dan Pedesetnice, kaže ovdje 3000 duša se obratilo, a sve je počelo s jednom optužbom. Ali nije se zaustavilo na optužbu, nego na pozivno obraćenje do darivanja. To je crkva. I Petar nije se bojao to reći. Petar nije se bojao on nije htio razvodniti istinu. On nije htio uljepšati istinu. On je rekao onako kako je. To je majka crkva. I zato nemojte to zaboraviti. I zato vas sve izazivam da kad čujete govor crkve, kad čujete ono što crkva naučava, saznajte zašto tvoja majka crkva to govori. I vidjet ćete da je to uvijek iz ljubavi. I da crkva uvijek govori stvari koje su teške su nekad, to je istina, ali ono što je teško ne znači da je loše, dapače, iz mog vlastitog iskustva, ono što je teško najčešće je dobro. Najčešće je dobro. Zato nas Isus je rekao da ne idemo širim putem, nego užim putem. Na kraju, evo, u današnjem evanđelju imamo jedno ukazanje i ono što uočavamo, da s jedne strane to je Isus, ali to nije onaj u istoj formi kao što je 3 godine hodao sa svojim apostolima. Prepoznaju ga i nekad ga ne prepoznaju. Koja je poruka to? Da uskrsnuće tijela, odnosno nebo, je potpuno jedna druga dimenzija. I ono što je važno da dokučimo pomoću ovog evanđelja jest da postoji drugi svijet.
Postoji još jedna realnost. Postoji još nešto. Nije ovo vidljivo sve što ima. I to su prvi apostoli odmah uočili. Je Isus, ali nije onaj isti Isus. Moramo imati druge oči. I zato ne možeš ga zahvatiti. Marija Magdalena ga je htjela prigrliti. Ne možeš ga potpuno zahvatiti. Uvijek će to otajstvo izmicati. Uvijek, jer to je otajstvo. Ja ne znam kako će se Isus uprisutniti u ovom kruhu. Ne znam. Ja to vjerujem, ali ne znam kako. Ja ne mogu potpuno to prigrliti. Odnosno, razumski shvatiti. Ali vjerujem u to. I zato prva crkva, i ovo je zadnja točka, evo što bi rekao o prvoj crkvi, jer ovo su biseri, ovo su detalji prve crkve. Oni su odmah shvatili da u tom hodu crkve zemaljske do nebeskog kraljevstva valja vjerovat. Ne mogu sve prihvatiti, ne mogu sve prigrliti, odnosno shvatiti razumski. I uvijek kad Isus se nekome ukazuje, uvijek postoji poslanje. Uvijek je poslanje. Uvijek. I to poslanje se i nastavlja. To se poslanje nastavlja i mi smo dio tog poslanja. Evo, večeras, nakon svete mise, imat ćemo priliku čuti jednu tešku istinu, ali jednu dobru istinu, jednu lijepu istinu, ali je teška za 21. stoljeća, ali vjerujte mi da Majka Crkva uči to što uči upravo zato što vas voli i ne boji se vama nuditi nešto niže, nego poziva vas da se uspinjete do nebesa. Evo, i zato ja volim našu crkvu, jer ima povjerenje u vas da vi to možete. Amen.